kupaš, jeli? Samo bre, što hoćeš ti od mene? A da ti nađem školjku, jadna. Nije nikakav problem, ponovo ću da ti objasnim. Sve što treba da uradiš jeste da pošalješ običnu SMS poruku u kojoj piše klik na 5500 i šifru koju dobiješ ti možeš da koristiš na bilo kom računaru, tabletu ili telefonu. Također, kad odeš na sajt kliktv.rz, svi kanali te tamo čekaju. Evo, pogledaj. Tu je preko 100 sportskih, filmskih, muzičkih, nacionalnih i regionalnih kanala, kao i svi kanali Arene Sport. Što sam htio da te pitam? Da nije gdje se kupam. Ne, a gdje živiš ti u Boku? U Boku. A jes sad, u sve si u liniji.